Veliki gubici pčela posljednjih godina doveli su i do prvih alarmantnih posljedica. Smanjene su količine voća i povrća koje one oprašuju. Prema najnovim podacima, više je pčela u Afričkoj Sahari nego u Srednjoj Europi. Samo u Hrvatskoj ove godine uginulo oko 40% pčelinjih zajednica. Posljedice bi mogle biti daljnje poskupljenje i onako skupe hrane. Željka Marjanović. Iako se već 30 godina bavi pčelarstvom, Josip Križ nedavno je doslovno ostao bez riječi. Iznenada mu se otrovalo 150 pčelinjih zajednica s oko 3,5 milijuna pčela. Vi kada ih nađete ovdje, to je preko 3 kilograma pčela bude ovdje dole mrtvi. A počelo je prije nekoliko godina u SAD-u gdje je uginulo čak 60% pčela. Na svjetskoj razini nestalo ih je već 50%, a trend se nastavlja. Sa znanstvenih skupova u Freiburgu i Belfastu, koje su prošlog tjedna pohodili i hrvatski pčelari, stižu upozoravajući zaključci. Uz recimo pustinjama Sahare imamo na kvadratni kilometar negdje oko 4 do 6 pčelinje zajednice, a u središnjoj Europi imamo svega 2 do 3 pčelinje zajednice po kvadratnom kilometru. To bi se trebalo zapitati. Za sada se kao uzroci navode pesticidi, nametnik koji pčelama slabi imunitet te ekološka onečišćenja. No hrvatski pčelari koji su samo ove godine izgubili već više od 40% pčela, nezadovoljni su i odnosom Ministarstva poljoprivrede. Da li smo mi pčelari premali ili nismo dovoljno nekome platili, niti želimo mi to platiti, jer oprašivanje, dragi moji prijatelji, neće se moći uvesti. A upravo su na to upozorili britanski pčelari. Ondje je zabilježeno smanjenje zaliha voća i povrća, osobito jabuka i mahunarki. 107 usjeva koje hrane čovječanstvo, 103 oprašuju pčele. Nažalost, mi imamo zbog ovih gubitaka u Europi i u svijetu određenih poteškoća što se tiče oprašivanja. A iz resornog ministarstva samo poručuju: upoznati smo s problemom. Za sve ostalo obratite se Pčelarskom savezu. Uobičajeno za vladine resore, dok problem ne postane alarmantan, prepušta se drugima. Autocestama je